gledajte, što se nas tiče, naša politika povećanja ekonomskog i socijalnog standarda naših građana je konstanta već 8. godinu. U Hrvatskoj je, kao što ste vidjeli prema podacima Državnog zavoda za statistiku, prosječna plaća u mjesecu studenome 1208 eura. Naša ambicija bila u izbornoj kampanji 2020. da do kraja mandata naše druge vlade prosječna plaća bude 1000 eura. Ona je danas, naime, već kad je riječ o medijalnoj plaći, viša nego naša ambicija za prosječnu plaću, dakle medijalna plaća je 1030 eura, što je po mom sudu sjajno. Sve to govori da smo i ovo što smo dosad činili za javni, državni sektor, privatni sektor, isplatili plaće u vremenu COVID-a i ove krize za 830 tisuća ljudi, preko 130 tisuća kompanija, digli kreditni rejting, povećali rast BDP-a, hrvatski BDP se polako približava i one granice od 70 milijardi eura. Imamo odličan trend. Ja vjerujem da će ove uredbe i rješenja koja će ljudi dobiti mnogima, kada usporedimo ožujak prošle godine i ožujak ove godine, značiti povećanje plaća oko 30% neto. Povećati nekome godinu dana 30% plaće neto je jako puno i tu mislim da će većina, kada malo realno pogledaju ovu ambiciju koju imamo, a to je da smo prva vlada koja se upustila u proces izrade novog zakona i nastojanja da se smanji broj radnih mjesta, da dobijemo po načelu za približno isti rad, približno istu plaću, da je došlo do konsolidacije pojedinih koeficijenata, da smo se držali načela da svima rastu plaće, da će se na kraju ipak to sve skupa realno sagledati i vidjeti koliko je toga pozitivnoga u ovoj velikoj i zahtjevnoj reformi za koju smo od početka znali da neće biti jednostavna. To nije uzalud da se nijedna vlada do sada nije htjela s tim baviti. Međutim, bilo je krajnje vrijeme, mi smo donijeli zakon, donijet ćemo, siguran sam, na zadovoljstvo brojnih zaposlenika u javnim državnim službama i uredbe. Kada je riječ o sucima, ministar Malenica je kazao da je jučer odgođeno samo 22% ročišta, podatak koji nam je predstavio danas, da je odgođeno samo 24%, znači više od 3/4 ročišta se normalno održalo, što znači da većina sudova radi normalno. Podsjetit ću da smo u mandatima naše vlade 2019. povećali plaće sucima, da smo povećali plaće sucima znatno. Prošle godine suci prvostupanjskih sudova dobili su plaće za povećanje oko više od 500 eura, što je ogromno povećanje, ne znam kome se to plaća povećava za više od 500 eura, tako da nastavljamo razgovore. Ponuda koja je na stolu su materijalna prava, a ona nisu mala, dakle to su i prava božićnice koja je sada 300 eura u odnosu na ranije, regres 300 eura u odnosu na ranije, uskrsnica 100 eura, dar za dijete, sistematski pregledi, putni troškovi, sve to je u prilog standarda sudaca. I mislim da ovu raspravu koja se sada nastoji po prvi put u zadnjih 25 godina iz nekih neobičnih razloga svesti na temu ko je kome poslodavac, koja grana vlasti je iznad koje, to mislim da uopće nije primjerena tema. Nisam čuo taj argument niti jednom do sada u zadnjih 25 godina. Bila je tu vlada koja su smanjivala plaće sucima, tad niti je bilo bijelog štrajka, niti se koncepcijski pristupalo toj temi. Ono što smo mi napravili je respekt prema profesiji sudaca i državnih odvjetnika, dakle pravosudnih dužnosnika, zajedničko traženje rješenja koje ide za tim da njihov položaj bude bolji. Mi nikakvog utjecaja na neovisnost sudstva nemamo. Ja ne znam na temelju čega bi uopće neko mogao zaključivati da je pitanje plaća nekakav element koji se može povezati sa utjecajem na neovisnost i nepristranost sudaca, upravo obrnuto.